Project Management je vrlo moćna funkcija programa AX3000 koja omogućava to da su nam svi relevantni podaci projekta lako dostupni u svakom trenutku. On se pali u postavkama AX-a, pod tabom Project Management. Ovdje namjestimo i kako želimo da nam se zove folder u kojoj će nam se spremati podaci tog projekta. Preporučam da ostavite TGA, jer će to uvijek biti lagano za raspoznati, ali možete napisati što god želite. Taj folder će uvijek biti u istom folderu kao i sami DVG. Project Management je jednostavan način da u jednom folderu imamo strukturirane sve elemente tog projekta. Ako kliknemo na Project 3, ovdje vidimo sve podatke i datoteke ovog projekta kojeg trenutno imamo. Ovdje će nam biti izlistane sve sobe, etaže, definicije zidova, prozora, vrata itd. Recimo da želimo u taj folder ubaciti neki PDF file koji nam sadrži specifikacije nekog elementa da nam bude lako dostupan. Možemo ga samo odvući mišem pod user data. Kad ćemo izbacivati rezultate proračuna, oni će nam biti ovdje, na jednom mjestu, pod outputs. Također, ako imamo više DVG-ova koji dijele jednu knjigu prostorija, definicije zidova i sl., možemo samo te sve DVG-ove imati u ovom istom folderu i pokazat će nam se u Project 3. Kad šaljemo nekom drugom taj projekt na kojem radimo, onda ne šaljemo samo te DVG-ove, nego uzmemo taj cijeli folder, zipamo ga i pošaljemo. I ta osoba koju smo slali opet ima sve podatke projekta, pod uvjetom da joj je upaljen Project Management.